praćenja kvalitete zraka, tla i vode dodatnih ulaganjima u mobilnu opremu uz dodatne postaje na mjestima višeg i visokog rizika, poput Lončanice uz industrijske zone. Tražimo reviziju postojećih zakona i pravilnika vezanih uz rad postrojenih višeg i visokog rizika uz učestalije nenajavljene inspekcijske nadzore. Čekajte, šta se u jednom danu promijenilo? To su trajna zagađenja koje su u pitanju. To nije danas, je, sutra nije, pa idemo vidjeti kako je sad vrijeme, pa idemo vidjeti u kom smjeru vjetar puše. Cijela regija je zagađena s tim. Samo ne znamo razmjere toga. Kažem, svi se nadamo da nisu veliki. Mi tražimo da se to u budući ne dogodi, a sve ovo što se dogodilo se mora kazniti. Na adekvatan način. Mi nismo protiv radnih mjesta. Hvala Bogu, kažu danas ljudi počeli raditi. Ali se zaštita na tom radnom mjestu, znači protupožarna zaštita, mora biti na takvom nivou da se to ne može i ne smije dogoditi. Nećemo uspoređivati kako se takav otpad čuva u Njemačkoj, šta znam, ima raznih priča. Ovdje se čuva to tako na ledine, vatrogasci nisu mogli prići, nisu ostavljeni dovoljni prostori da se priđe požarištu. Vlasnik te firme smatra da nije kriv. Šta vi kažete građani, je li neko kriv ovdje ili sad na kraju neće biti nikakvog krivca? Pa ajde da vidimo šta će odraditi pravosuđe, nekako izvješće policije bi baš ne ide, bar ja ne mogu shvatiti da kaže da prije 2 godine je bilo sve u redu. Pa te nasloge, te količine plastike stoje malo duže tamo. I koje je sada kontaminirao vrednote Republike Hrvatske, među najviše vrednote, u članku 3, u slobodu, nalazimo se na Trgu slobode, uz jednakost stavljeno je pravo čovjeka na zdrav okoliš, odnosno, točnije formulirano, očuvanje prirode i okoliša, ljudskog okoliša, je vrednota ustavna. Članak 69 kaže, svaki građanin Republike Hrvatske ima pravo na zdrav okoliš. To je naše ustavno pravo. I sad, država, drugi članak, druga rečenica u tom članku 69 kaže, država je dužna skrbiti o zdravom okolišu za ljude, a treći, onaj koji je nama bitan, jer nemamo samo prava, mi imamo i određene odgovornosti kao građani. Treća rečenica kaže, građani, udruge, državna javna tijela, gospodarstvena tijela, svi smo dužni osobitu skrb primjenjivati zaštiti čovjekovog okoliša i čovjekovog zdravlja. Svi mi, znači svi mi možemo samim tim reduciranjem upotrebe jednokratne plastike, znači svi smo na neki način odgovorni u tom lancu. Je moguće da je ova šačica ljudi ovdje jedina nezadovoljna ovim događajem koji se dogodio prije 10 dana. Zar je moguće da ovdje na ovom skupu nema nikoga od predstavnika vlasti koje smo mi izabrali? Zar je moguće da njih to ne zanima? Zar je moguće da se nitko od njih ovdje nije udostojio doći i reći nešto o tome? Zar je moguće da se nekoga boje? Pa da mi, obični građani, moramo se ovdje slikati, a ne naši predstavnici koje smo mi izabrali. Pa dokad ćemo to trpjeti? Dokada? Prebrojite ovdje koliko ljudi ima. Pa možda 300, 400 maksimalno. Možda sam pretjeran. Znate koliko građana ima grad Osijek? Zar je moguće da ljudima bitnije biti u kafićima trenutno nego doći ovdje podržati pravdu? Pa zar je moguće? Zar je moguće da je ova mlada gospođica ili gospođa, ali ne znam, ja sam je danas upoznao, usput, danas sam je upoznao. Zar je moguće da je ona trebala doći ovdje da kaže par riječi? Zar je moguće da je ona trebala doći, a ne naš gradonačelnik ili naš župan? Pa zar je moguće? Jel to moguće?
Pa gdje su ti predstavnici vlasti koji smo izabrali? Bilo tko na ovom trgu koji se zove Trg slobode bi trebao imati hrabrosti stati ovdje i progovoriti par riječi. Pa zašto ne dođete? Recite što vas muči. Zašto šutite? Zašto ste tako pasivni? Objasnite! Bravo! Pa je vam bitnija kava u ovom kafiću tamo, nego da dođete ovdje i kažete par riječi? Je vam bitnija kava? Bitnija je! Pa što niste sjeli tamo na kavu? Pa što niste sjeli tamo na kavu? Pa to je bitnije nego ovaj zrak kojeg udišemo zadnjih 20 godina. Nisam vas čuo. Zašto su stanovnici Brijesta stali na rubove ovog skupa, a nisu stali ovdje da ih svi vide i čuju? Jer oni su najveći paćenici. Vi, gospođo, ste jedna od rijetkih koja je usudila se stati ovdje bez maske. Jedna od rijetkih. Zašto ste vi tu stali? Da kažete svoje ne. Nećete više. 20 godina ste nas zagađivali, nećete više. Ilončarica. Ilončarica? Pa gdje su ti? Pa koliko stanovnika ima Brijest? Recite koliko stanovnika ima Brijest? Koliko? 1200. Pa gdje su tih 1200 ljudi ovdje? Gdje su? Pokažite mi ih. Gospodin Bede časti u birtiji, ne smije doći. Gospodin Bede časti u birtiji, kaže ova mlada dama. Pazite, ona ima hrabrosti to reći. Znate zašto? Znate zašto ima hrabrosti to reći? Zato što je mlada i naivna. Mlada i naivna. Zato ima, da izvinete, muda reći ono što misli. Zato što je mlada i naivna. Zar je moguće da moji prijatelji koje sam ja molio da dođu na ovaj skup, da bi nam dali podršku? Pa zar je moguće da se nisu pojavili ovdje? A znate zašto se nisu pojavili? Da vas čujem. Pa zato što se boje da ih ne vide. Boje se da ih ne vide. Jedino su došli oni koji imaju maske, da ih ne prepoznaju neki. Da, i ja sam ponio masku, jer nisam uopće trebao držati nekakav govor ovdje, niti ovo moj govor. Nisam ja ovo napisao, ja vam ovo govorim iz srca, iz duše. Jer sam isprovociran. Kad sam se neki dan probudio u 4 ujutro, kad me probudio dim tog prokletog, neću reći koga, da me ne bi tužio. Pametniji sam od toga.